Specijalni zaslanik Evropske unije za dijalog beograde i Prištine Miroslav Lajčak rekao je da se ne može očekivati napredak u normalizaciji odnosa ako nema pomaka u formiranju zajednice srpskih opština. Lajčak je ocijenio da po pitanju formiranja zajednice srpskih opština trenutno nema nikakvog napretka i napomenuo da sve što je bilo dogovoreno mora da bude ispunjeno. Osnovno načelo ugovornog prava jeste da je zaključeni ugovor zakon za ugovorne strane, koji su dužne ispuniti svoje obaveze na način određen ugovorom i odgovorne su za ispunjenje tih obaveza. To važi za obje strane. Prema tome, ako nema napretka po pitanju zajednice srpskih opština, teško može da se očekuje napredak u normalizaciji odnosa, rekao je Lajčak za Kosovo online. A govoreći o problemu ukidanja dinara na Kosovo i Metohila i čak je naveo da to što nema rješenja pokazuje da nema dobre volje da to pitanje bude rješeno. Atmosfera je teška, vlada atmosfera nepovjerenja i konfrontacije. U toj atmosferi teško mogu da se normalizuju odnose, a pitanja koja su više tehničke nego političke prirode se rješavaju dosta teško, ocjenio je Lajčak. On je rekao da je jako bitno to što obje strane učestvuju u traženju rješenja i da sastanci, bez obzira na to što za sada ne donose željeni rezultat, imaju svrhu, jer postoje i ljudi koji nemaju pristup novcu, iako imaju pravo da ga dobijaju. Za mene je čovjek uvijek na prvo mjesto. Nisu političari već ljudi na terenu ti koji treba da vide da je to što radimo dobro za njih, rekao je Lajčak.